djelatnosti, osim provođenja istraga i sudjelovanja u kaznenim postupcima, sudskim postupcima, IPN je uključen i u velikim broj projektima uspostave pamćenja na žrtve totalitarnih režima. Jedan od njih se zove Zadnji svjedok. Predsjednik IPN-a obratio se žrtvama nacionalsocijalizma i komunizma da kontaktiraju naše regionalne odjele. Nekoliko desetaka takvih ljudi se odazvalo i dalo je svoja svjedočanstva o zločina. I kao posljedica 20 kaznenih postupaka je započeto. Dobili smo iskaze raznih svjedoka koje koristimo u postupcima koji su u tijeku. Tužitelji IPN-a uključeni su i u institucionalnom radu koji je posvećen radu opozicije tijekom komunističkog razdoblja. Izdana je brošura o pravima koje takve osobe imaju. Tužitelji su također ponudili savjete o tome kako ishoditi kompenzaciju, mirovinu i socijalnu pomoć. Zaključio bih riječima da provođenje istraga i pomaženje žrtvanja komunističkih i nacionalističkih zločina nije samo naša zadaća, nego kao prvo to je odavanje počasti ljudima koji su se borili protiv dva okrutna totalitarna režima. Nadam se da ste ove informacije, da su vam ove informacije korisne i hvala vam na vašu pozornost. Uspijevate publicirati knjigama, brošurama i uspijevate zapravo informirati javnost na vrlo zanimljiv način, a u vašem obrazovnom centru je prilika da nove generacije nauče o svemu što se događalo. I polako prelazimo na sljedeće izlaganje, jer kada tužitelji podignu optužnice i postupci započnu pred sudovima svoj spori put od prvostupanjske presude do one konačne odobrene od strane žalbenih vijeća, ostaje pitanje kako sve što se pred sudom zaokružilo prenijeti javnosti. I naša sljedeća govornica, Martin Šokmans, će se baš pozabaviti tom dimenzijom. Što kada sud zaokruži svoj rad, kako zapravo tu informaciju prenijeti javnosti na način koji ljudi razumiju i pamte. Prije svega, hvala vam lijepo, hvala Dokumenti Vesni što me pozvala, posebno na ovaj panel viših tužitelja, a i nisam članica dakle državnog odvjetništva. Ja sam članica nevladine organizacije osnovana 94. nakon zločina u Ruandi, kada je grupa građana iz Nizozemske otišla vidjeti što se dešava tamo i vratila se natrag sa informacijama što je potrebno napraviti, poduzeti protiv ljudi koji su odgovorni za zločine protiv čovječnosti. Kao što znate, tamo je stradalo između 800 tisuća do milijon ljudi tijekom razdoblja od svega 3 mjeseca. Vrlo skoro 100 tisuća ljudi je bilo zatočeno u Ruandi. Sustav očito u Ruandi nije imao kapacitete da s njima postupa na odgovarajući način. Nešto je trebalo hitno poduzeti da bi se zabavilo svi ovim predmetima u Ruandi. Pravosudni sustav je gotovo nepostojeći zato što su mnogi suci ili ubijeni ili pobjegli, dakle, ili su sudjelovali u genocidu. Isto se tiče istražitelja, državnih odvjetnika,
odvjetnika i ostalih. Prva stvar koju je trebalo napraviti nakon uspostave, odnosno da se uspostavi pravi pravosudni sustav, da se napravi obuka, da se obuče ljudi koji su recimo učitelji i ljudi ostalih zvanja koji su imali neku vrstu diplome, da budu zapravo educirani suci u tim situacijama. Oko 10.000 predmeta su obradili ruanski sudovi, ali prilično sporo. Evo, to je kratki uvod, samo da vam objasnim o čemu ću govoriti. Prije svega o izazovima progona međunarodnih zločina, suđenja za međunarodne zločine u Africi, bilo ih je puno i postoji puno mehanizama. Ja ću s vama podijeliti znanje koje sam stekla. Koji se mehanizmi koriste, mehanizmi za progon i suđenje, nedavne tendencije i važnost, kao što je Vesna govorila, važnost podizanja razine svijesti, odnosno senzibiliziranja javnosti. Kao što znate, Afrika je poprište mnogih oružanih konflikta. Mnogo ih je u Africi i veliki broj smrtnih slučajeva u odnosu na broj stanovnika. Da, ne samo da spomenem sukobe u Ruandi, već one u Južnom Sudanu, u Sierra Leoneu, Ugandi, Burundiju, Južnoj Africi, naravno sustav apartheida i tako dalje, Mali, nešto nedavnije, Libija i tako dalje. Danas glavni sudionici su, glavni akteri nisu državne armije, državne formacije, kriminalci, odnosno različite kriminalne grupe provode teror i zločine u zapadnoj Africi. Imate puno zločina koji su počinile lokalne paravojne snage i danas u Africi postoji tendencija da zapravo predsjednici, odnosno čelnici država, ne žele sići s vlasti nakon što im istekne prvi mandat ili drugi, nego žele ići u treći, četvrti i peti. To bih rekla jedna od nedavnih tendencija. Međutim, nema više tako velikih ratova, oni su velike oružani sukobi su u opadanju, ali ima puno zločina. Kako se pozabaviti posljedicama i sudskim progonom tih zločina? Imamo dvije široke skupine, imamo međunarodne i miješane sudove i zatim imamo državne tužitelje na nacionalnoj razini. I naravno, svi ste upoznati zapravo da je kratica ICTR zapravo kratica za Međunarodni sud za ratne zločine za Ruandu, koje su osnovale Ujedinjeni narodi da zapravo procesuiraju zločine od 1990. do 1994. Sud za Ruandu se smanjio, odnosno zatvorio, a imamo mehanizme koji su ga naslijedili. Imamo također međunarodni kazneni sud koji ima zapravo jurisdikciju od 1. srpnja 2002. On se također bavio velikim brojem predmeta koji su se dogodili u Africi. Zatim imamo poseban sud za Sierra Leone koji se bavi znači sukobom, oruženim sukobom koji je trajao u Sierra Leoneu 10 godina. To je mješoviti sud koji je zapravo uspostavljen. Mješoviti sud u smislu nacionalnih i međunarodnih, dakle lokalnih i međunarodnih sudaca i predstavnika UN-a. Zatim imamo EAC, kratica za izvanredne afričke dakle sudske komore, odnosno vijeće koje su se bavila suđenjem. Postoje i druge vrste miješanih sudova koje sadrže, dakle imaju sudsko vijeće i prizivno vijeće čine Afrikanci koji nisu iz Senegala. Dakle, to nije međunarodni sud, već je sud koji ima sjedište u Dakaru i koji je dio senegalskog sustava. I jedini razlog zašto je Fabreu, zato što je
zapravo kad su istjerani iz Čada, onda su otišli u Senegal, a oni imaju univerzalnu jurisdikciju. Zatim imamo mnoge predmete koji su na nacionalnoj razini koji se obrađuju. Imamo dakle, sud koji je osudio otprilike 10.000 ljudi u nacionalnim sudovima. Zatim imamo u Kongu, imamo vojne sudove koji zapravo imaju jurisdikciju za i za međunarodne predmete. Imate slične sudske postupke u Kongu. Suđenja se odvijaju u Ugandi, također postoji još jedan mehanizam koji se koristi, a to su zapravo progoni u Europi temeljem univerzalne jurisdikcije za kriminal, odnosno ratne zločine počinjene u Ruandi. Dakle, znate, kad postoji ta univerzalna jurisdikcija, mora biti određena poveznica između zemlje koja goni, koja vrši progon ratnih zločina. To se vrlo često dešava zato kad se jedan od dakle, osumnjičenih, odnosno zločinaca, prebiva ili boravi u nekoj drugoj zemlji. Nisam sigurna u ove sve brojke da su točne. ICTR, znači Međunarodni sud za Ruandu, je 85 ljudi osudio, 5 je zapravo prenio na druge jurisdikcije, a sud za Sierra Leone osudio je otprilike 12 osoba, imao 12 predmeta imao. I Međunarodni sud za ratne zločine je provodio 14 sudskih postupaka, ali samo 9 međunarodnih zločina, odnosno koji su na međunarodnoj razini se sudila, 9 ih je, no mnogi se odnose na Afriku. Jedan se tiče Ruande, drugi Ugande, treći Kenije, Malija, Sudana i obale Slonovače. Možda sam ispustila nekoga. Zatim postoje isto, kratica je EAC, to su izvanredna sudačka vijeća, afrička vijeća. Onda sam u Ruandu spomenula 10.000 predmeta. Imamo situaciju da zapravo Ruanda se ne može nositi sa svim ljudima koji su zatvoreni, zato što jako je teško pronaći tradicionalne mehanizme, odnosno pravdu na osnovnoj razini, na najnižoj razini, recimo u selima. To je vrlo kontroverzno pitanje i problem. Većina od ovih 10.000 ljudi su zatočeni u zatvorima su, a imamo još 2 miliona predmeta koji se tiču ovih milion ubijenih, znači ljudi koji su optuženi ne samo za ubijanje, za krađe, za brutalne ozljede i slično. Mnogi od ovih ljudi nisu poslani u zatvore zato što je cilj bio smanjiti populaciju u zatvorima. Mnogi od njih su zapravo naloženo je da vrate ukradeno vlasništvo, da rade da rade u javnim radovima ili da plate kazne. I zatim predmeti univerzalne jurisdikcije. Što se tiče Ruande, nemam točne podatke, ali mislim da otprilike 20 predmeta se zapravo obrađivalo u Francuskoj, Belgiji i još nekim zemljama su istrage, odnosno suđenja u tijeku. Naravno, imamo i najnoviji razvoj događaja vezan uz zločine počinjene na afričkom kontinentu. Kao što sam spomenula ranije, mnoge od ovih predmeta je istraživao Međunarodni sud za ratne zločine i zapravo sve više. Dakle, tri zemlje su najavile da će se povući iz Rimskog statuta, Gambija, Južna Afrika i Burundi, zato što imaju nove predsjednike
koji su povukli odluke svojih prethodnika. Afrički sud je usvojio dodatni protokol za uspostavljanje međunarodnog kaznenog suda. Burundi je jedna od zemalja, kao što možda znate, gdje predsjednik je krivotvorenjem došao do trećeg mandata, prevarom do trećeg mandata, i povlačenje Burundija bi značilo da ako tužitelj Međunarodnog suda za ratne zločine ne može potvrditi, dakle, ove sumnje optuženih, da će morati povući se, odmah povući predmet. Afrički sud za pravdu i ljudska prava, to je dodatni protokol koji zapravo je uspostavljen radi ispomoći sudskom vijeću za ljudska prava, i on zapravo svo ovo osporavanje Međunarodnog suda za ratne zločine povezano je uz imunitet predsjednika država, a to je naznačeno u Rimskom statutu. Zatim imamo posebni sud koji ima sjedište u Dakaru, je prvi interafrički sud koji je uspostavljen temeljem sporazuma između Afričke unije i države Senegal. I on se smatra kao afričko rješenje na afričke probleme. On ne predviđa imunitet za glave država. Znači, treba se baviti stradalima za vrijeme režima Issata Habrija. Dakle, sve više svjedočimo s mirovnim sporazumima izjedrenih nakon nedavnih sukoba. Zemlje traže, zapravo žele ili hibridne sudove ili čiste nacionalne sudove. Primjerice, u Srednjoj Africi postoji zakon da donesen je određeni zakon, svoj specifičan zakon, ali još nije primijenjen, da se uspostavi sud, dakle, koji će sadržavati nacionalne suce i međunarodne suce, međutim još nije počeo sa radom. Postoji također tendencija stavljanja naglaska za nacionalne sudove, kao što je slučaj u Ugandi, koji se bavi jednim slučajem ratnih zločina koje je počinila armija na sjeveru Ugande. Kao što sam rekla, mi smo počeli pružati potporu i logistiku, obuku za suce u Ruandi. Organizirali smo konferencije, ali danas se sve više usredotočavamo na senzibiliziranju i podizanju razine svijesti među ljudima, među javnosti. Napravili smo, recimo, različite programe u Burundiju, na primjer, kao organizirane tematske predstave o ljudskim pravima i slično. Provest ćemo također senzibiliziranje vezano uz univerzalnu jurisdikciju i uz, dakle, pitanja genocida počinjenog u Ruandi i unutar zemlje i na međunarodnoj razini. Važan dio našeg programa je zapravo prijenos sjećanja, odnosno čuvanje sjećanja. Koji su izazovi kojima se suočavamo kada govorimo o pravdi i rješenjima odgovoru na zločine počinjene u Južnoj Africi? Legitimitet suda je manje osporen. Uglavnom je bio osporavan u Ruandi, ali isto tako je falilo, bilo je mala senzibiliziranje među javnošću. I zapravo je manje više bila jednostrana pravda u
utemeljena na stavu pobjednika. Drugi izazovi su velika očekivanja žrtava. Žrtve žele pravdu, one imaju velika očekivanja, vrlo često, kao što znamo, razočarane su sporošću pravde, odabirom sudskih predmeta koji su vrlo često ograničeni, ograničen broj predmeta koje tužiteljstvo može potkrijepiti, dokazati. I naravno, s čim se suočavamo u Čadu, kada se žrtve bore po 10 godina i više da se uspostave različiti pravosudni mehanizmi, jer žrtve vjeruju da se ništa neće dogoditi, zapravo su vrlo obeshrabrene nakon kratkog vremena. Naravno, imate protok vremena, što znači da će mnogi svjedoci umrijeti, mnogi od njih su u zatvorima u vrlo lošim uvjetima. Cijela Afrika će umjeti, neko je napomenuo iz publike. Oni imaju vrlo mladu populaciju, ali u odnosu na ove svjedoke možemo pretpostaviti da oni koji bi mogli svjedočiti neće biti živi. I naravno da imate puno dokaznog materijala u mnogim od ovih sukoba. Dokumenti su zapravo dokumenti sadrže informacije kako provesti genocid, i tako oni su vrijedni, to je zapravo vrijedan dokaz, jedini dokaz u kojem možete pronaći važne informacije vezano u svjedoke i masovne grobnice. I naravno, žrtve mogu se još uvijek bojati govoriti, posebno u zemljama gdje su velike podjele, kao što je situacija Čadu pod režimom Sisena Habrija, gdje je opresija provožena od strane različitih grupa unutar stanovništva, različitih skupina. Jednu je opresiju provodio režim. Znači, ako imate vremenski rok, ako imate 3-4 skupine, etničke skupine koje su, protiv kojeg su vršena opresija jedni protiv drugih, znači, jer na početku su bili suradnici režima, kasnije su postali žrtve opresije, i takva situacija zapravo utjeruje strah u kosti, ljudi se boje govoriti. Predsjednik iz Čada je pripadnik ove posljednje skupine i boji se govoriti o zločinima za koje bi on mogao biti optužen. Govorimo o vrlo podijeljenom društvu. Ista situacija se dešava u Ruandi, gdje se žrtve boje progovoriti. Naravno, imate situaciju u zemljama gdje ima puno opresije od strane vlade ili vladinih institucija. Postoji opće nepovjerenje da vezano uz bilo što vlada radi i implikacije vezane uz sudske postupke. Naravno, kad se sudski postupak pokrene 20 godina kasnije, mladi ljudi nemaju pojma što se dogodilo, posebno u zemljama gdje se ljudi boje govoriti, gdje starije generacije koje su preživjele takav sukob, za njih to postaje tabu, ne žele govoriti, što znači da ljudi od 15 do 25 godina ne znaju što se ranije događalo i zapravo gledaju na takav sudski postupak kao nešto što je njima vrlo strano i vrlo daleko od njih. I to je razlog zašto je važno senzibilizirati javnost. Nije dovoljno samo napraviti sve ono što mi radimo, već voditi aktivnosti senzibiliziranja javnosti, podizanja razine svijesti. Naravno, kada sud nema sjedište u istoj zemlji kao zemlji u kojoj su počinjeni zločini, kao recimo sjedište Međunarodnog suda za ratne zločine i Ruande. Znači, značaj vremena i povezivanje tih elemenata zločina i mjesta i vremena, legitimiteta suda, dakle, ako sud dopusti da imate, ako imate mehanizme koji se temelje na građanskom pravu, gdje zapravo žrtve se mogu javiti za davanje dokaza, iskaza i da traže odštetu, u tom slučaju imate interaktivni dijalog,
tom smislu radimo određene aktivnosti u Čadu. Pitamo ljude što se dešava, što ih brine i s druge strane pokušavamo dobiti odgovore od suda i prenijeti ih ljudima. Tako da ljudi koji tamo žive imaju osjećaj da su to, znači da imaju prave informacije, da su oni ti koji sudjeluju i utječu na to. Za vrijeme režima Habrija zapravo je postignuta važna uloga nevladinih organizacija vezano uz senzibiliziranje javnosti, zato što Međunarodni sud za ratne zločine za Ruandu nije to napravio kao recimo što je napravljeno u Senegalu, u Sierra Leone. I u Kambođi su počeli raditi više senzibilizacije javnosti, a sada je to već sadržano u statutu suda i to je zapravo sastavni dio sporazuma između Čada i inače imate mehanizam, pravni mehanizam koji je vrlo stran i udaljen od ljudi i koji zapravo služi za postizanje pravde. Ako ljudi nemaju povratnu informaciju, nemate uspjeha. Potreban je dijalog između pravnog mehanizma i pučanstva i stanovništva koje je uključeno. To su zločini protiv čovječnosti, to su međunarodni sudski predmeti, oni su važni. I isto tako je važno da ti ljudi koji su bili žrtve zločina protiv čovječnosti budu dio toga. Sudski postupak se dešava u Senegalu, ali ljudi ne mogu razumjeti u Senegalu zašto u Senegalu oni trebaju optuživati Habrija koji je bio čelnik druge afričke države, pogotovo zato što je živio mirno u Senegalu. Međutim, u Čadu smo snimili film sa lokalnim partnerima i prikazali smo udaljene krajeve u Čadu gdje ljudi dolaze gledati ove prikaze suđenja. Vidite koliko ih se okupilo u nekim mjestima, projeciramo filmove na velikim zidovima jer nemamo prostore koji mogu primiti dovoljan broj zainteresiranih ljudi koji žele vidjeti film. Pitanje koje postavljaju je to zaista Habri koji je došao na suđenje zato što je imao glavu omotanu onim šalom turbanom. Nisu mogli vjerovati da se to dešava. Isan Habri je proteklog svibnja osuđen pravomoćno, međutim on sada je u fazi priziva žalbe i sada se treba dogoditi sljedeća situacija da ljudi zapravo očekuju odštete, a odštete se ne mogu uvijek osigurati za sve žrtve i to je bitka koja traje. Jako je važno da imate na terenu ljude koji razumiju što se dešava i da postoje mnogi izazovi i nakon suda, suđenja i osude